Bez obzira na sva moderna dostignuća u tehnologiji i znanstvenim disciplinama, mozak još uvijek ostaje velika nepoznanica. Iako je 21. stoljeće proglašeno stoljećem uma, mozak je nešto što se tek treba istražiti. Povodi cilje zbog samog značaja mozga. Mozak je svakako i bez pretjerivanja najznačajniji organ uopće u organizmu i praktično svi organi drugi funkcioniraju tako što dobivaju, da tako kažemo, zapovjedi od mozga. Jel? I mozak kao, možemo reći, najznačajniji organ je prepoznat već u, što kažu, u starom vijeku, jel? A pogotovo sada u novije dobe. Jel? Glavne ovogodišnje teme su socijalni mozak, mozak i bol, te neuralne mreže i ponašanje. A psihički dio funkcije mozga je, znači, ono svako naše ponašanje, što bi rekli, koje proizilazi iz funkcioniranja mozga. Dakle, praktično svaka naša reakcija bila pozitivna, negativna, emotivna, manje emotivna, znači depresivna reakcija. Tako, danas je poznato da praktično sve to ima ustvari odgovor u nekim promjenama koje se dešavaju u mozgu, što na razini moždanih stanica, što na razini takozvanih neurotransmitera. Jel? Danas se mozak najčešće povezuje s bolestima poput moždanog udara i depresije, za koju se procjenjuje kako će 2020. godine biti bolest broj 1 u svijetu. Danas od nekog od poremećaja funkcija živčanog sustava pati čak 38% europskog stanovništva. Pa u principu je opće poznato da je treniranje, što kaže, mozga apsolutno dobro i dnevno potrebno. Znači, dobro je stalno upotrebljavati ga u smislu nekog čitanja, nekih intelektualnih igrica, kvizova. Dakle, sve što zahtijeva neku intelektualnu aktivnost. Zbog značajnih dostignuća u istraživanju mozga i napretka u otkrivanju uzroka kognitivnih i neuroloških bolesti, godina 2014. proglašena je Europskom godinom mozga, a 21. stoljeće proglašeno je stoljećem uma.